Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Koja narav pridobiva vaše srce? 1. Ivanova, 3. poglavlje. Ako poznajete Isusa Krista kao svog spasitelja, posjedujete dvije naravi. Imate jednu dobru narav. Dobrim danima rađate plodovima ljubavi, radosti, mira, strpljenja i drugo, a možete okusiti i neopisivu radost i mir od Gospodina. No, lako se okrene i druga strana novčića. Sutra možete biti bezobrazni i sebični. Svi mi posjedujemo tu staru narav i ne uspijevamo ispuniti standarde Božje slave. I naša stara priroda rađa plodovima, a zovu se dijela tijela i pokvarena su do srži. Kao što u staroj prirodi nema ništa dobrog, tako ni u novoj prirodi nema moći. Za kršćanski život vam je potrebna pomoć. Tek kada Božji duh radi u vama, možete proizvesti dobre plodove. Isus nas poziva da ga upitamo za pomoć, te kaže da će nas pročistiti da rodimo tim istim plodovima. Možete vidjeti koja od ove dvije naravi prevladava prema tome koje plodove vidite u nečijem životu. Vidi Matej 7. glavu 20. stih. Kada pogledate u svog bližnjeg u Kristu, trebali biste uočiti 3 stvari. Trude se hoditi Božjim putem, ne sudjeluju u grijehu i imaju ljubavi prema svojoj braći i sestrama u Kristu. Imate li brige za njih? Ovaj zaštitni znak ljubavi dokaz je da smo prešli iz smrti u život. 1. Ivanova, 3. glava, 14. stih. Stoga, mi kao kršćani imamo dvije prirode, jednu staru i jednu novu. Nova želi ugoditi Bogu, dok stara još uvijek misli da može raditi po svom. Pomisao na molitvu vam i nije nešto privlačna. To u vama govori vaša stara priroda, misleći da joj Bog nije potreban. U našem prirodnom stanju nismo u mogućnosti ugađanja Bogu. Tjelesan je u borbi protiv njega. Što je istinito za vjernika? Je li sklon lutanju ili je sklon slavljenju? Vjerojatno oboje. Kako li je divno što imamo Božji primjer ljubavi kojeg možemo slijediti. Pravi je dokaz Božje ljubavi za nas u tome što je dao svog sina da umre za nas. S Isusom kao našim primjerom sada bismo trebali biti voljni položiti svoj život radi braće. Kako se ova ljubav provodi u djelo? Žrtvom. Nismo ovdje samo radi nas samih. Vidite li nekog u potrebi, a imate sredstva da nešto učinite povodom toga, onda to i učinite. Bog je taj koji vas je obilno obdario, a sada to koristite za pomoć njegovim ljudima. Možda nije nužno da predamo svoj život, ali je zasigurno potrebno da damo za onog što imamo. Kršćanstvo je ljubavni odnos. Istinita ljubav izlazi na djelo. Naš jezik nerijetko je brži od naših nogu, ali u pravom je kršćanstvu bitno srce. Mi demonstriramo ovu vrstu ljubavi. Kada vaš život ugađa Bogu, možete očekivati od njega da čuje i odgovori na vaše molitve. U njegovoj ste volji kada koristite njegove resurse da obavite stvari koje on želi da se obave. Kada izvršavamo Božje naredbe i slijedimo njegove planove, a misija nam postane da mu ugađamo, dobivamo od njega što god zatražimo. Njegova ljubav karakterizira naš život, a njegov duh, koji je živ u svakom Božjem djetetu, čini ove stvari stvarnima našem srcu. Idući put naučite koja su 2 načina za ispitati je li netko lažni prorok ili dijete Božje. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.